Jajno. Svi smo se skupili. Dobar dan, dobrodošli. Uh, hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme. Evo Tamara nam se spojila, uključila. Pozdrav Tamara. Prepustit ćemo je riječ. Uh, nadam se da ćete uživati u ovih sljedećih 45 minuta. Izvoli Tamara. E, samo ću te Tamara zamoli da se uh, odmjutaš a pardon <laughs> evo ga e, Super, hvala dobar dan dobro veče pozdrav svima e, hvala što ste tu e, nadam se da neću biti dosadna e, pripremila sam nekakvih pola sata otprilike e, o e, zapravo prvenstveno mom iskustvu rada na seriji dulum zemlje e, dokumentarnoj Uh, u kojoj uh, snimamo poljoprivrednike, odnosno kako uh, ja i moja ekipa volimo reći uh, ljude koji žive na zemlji i od zemlje. Uh, naravno, uh, ako imate bilo kakvo uh, pitanje, uh, ili uh, komentar ili bilo šta drugo uh, i dok ja pričam i kad ja završim uh, dobrodošli ste da tipkate to u chat i ja ću nastojati odgovoriti uh, najbolje što znam. E, dakle, ovako, e, ja ne znam da li ste svi gledali i da li znate što je Dulum zemlje. E, to je dokumentarna serija koju e, moja produkcijska kuća, Volvongi Doli, e, radi za Hrvatsku radioteleviziju. napravili smo dvije sezone e, i sada se spremamo za treću. Evo ja baš u ponedjeljak idem na tri dana obilaska lokacija e, sa Filipom Filkovićem Filcem i Tomislavom Krnićem koji su autori serije. E, Filac je redatelj, e, Tomislav je snimatelj. Um, ako niste uh, gledali seriju, uh, ja ću vam poslati kasnije u um, ovaj chat uh, čisto linkove na trailere, pa ona je dostupna na HRTI platformi. Uh, možete baciti oko ako želite. Dum zemlje je uh, nastao tako da su Tomislav uh, i Filac Uh, bili na uh, obilasku lokacija za jedno sasvim... E, Lorenzo, hvala. <laughs> Lorenzo poznaje Tomislava snimatelja, koji je sjajan snimatelj i moj jako dobar prijatelj također. Uh, dakle, filaci Tome su, da, čak nisu bili na obilasku lokacije, nego su bili na snimanju jednog sasvim drugog projekta i u nekom hotelu u kojem su uh, bili smješteni je, uh, su na stolu vidjeli brošuru koja... Uh, je prezentirala lokalna poljoprivredna gospodarstva i prolistili su je i pogledali se i rekli kao ovo treba biti naš sljedeći projekt, mi se trebamo baviti na neki način ljudima koji se u ovoj zemlji nastoje baviti održivom poljoprivredom. Vrlo rano u fazi te ideje, pardon, na kašljanju, vrlo rano u fazi ideje su došli k meni i mi smo zapravo onda zajedno izgradili to što se sada zove dulom zemlje. Um, shvatili smo vrlo brzo da će um, većina naših priča, prvo shvatili smo vrlo brzo da tih priča ima po Hrvatskoj dosta. Uh, da zapravo ima dosta ljudi u odnosu na ono što je generalna javna percepcija koji uh, se na neki način uh, vraćaju uh, životu na zemlji i od zemlje. Um, da ima dosta mladih ljudi, um, da su to vrlo obrazovani ljudi, da su to ljudi koji se kontinuirano usavršavaju u tome poslu da će većina tih priča biti obiteljske neke od njih kao baš ono nuklearna obitelj majka otac djeca braće, sestre, a negdje gdje možda i nije u tom klasičnom smislu to obitelj, ali da su to uvijek nekako povezani i familjarno ljudi, kumstvima ovakvim, onakvim, zato što zapravo to s čime se bave nije samo profesija i samo radno mjesto i tako dalje, nego je to jedan poziv i to je nešto što se živi i radi svu dan, sav dan i svu noć. I vrlo često bez ikakvih godišnjih odmora, jer naravno te biljke i životinje ne pitaju da li si bio na moru nego pitaju da li si se brinu o njima um, također smo shvatili da um, um, sve priče koje pričamo bez obzira na to koliko uspješne bile da su svi ti ljudi prošli kroz ozbiljne izazove da i dalje prolaze kroz ozbiljne izazove da su neki od tih izazova administrativnog tipa, da su neki od tih izazova naprosto činjenica da, da rade sa prirodom i da nekad ne možete kontrolirati, tojest nikad ne možete kontrolirati niti vremenske uvjete, niti neke druge, druge nepogode koje se mogu dogoditi. Također smo shvatili da Um, tih priča ima, ne znam da li sam to već naglasila, ne samo da ih ima dosta u Hrvatskoj, nego da ih ima uh, diljem uh, Hrvatske. Dakle, da, da zapravo u svim krajevima ove zemlje uh, možemo naći neku kako uh, predstavlja upravo to, dakle, neku uglavnom obiteljsku priču koja uh, nastoji uh, raditi nešto što je maksimalno održivo i ekološko koliko je moguće da se proizvodi nešto što je hrana, kozmetika um, i tome slično i da su ti proizvodi zapravo um, osim količinama, kvalitetom svakako konkurentni na međunarodnom tržištu, količinama naravno mi niti u industrijskoj proizvodnji nismo, nismo konkurentni naprosto zbog zakona velikih brojeva ali da recimo ti neki naši mali proizvođači u neke butik varijante, u neke ekskluzivne varijante mogu, mogu ući i u inozemstvu i pobiđivati na sajmovima i sl. E, tako da Um, ono, što smo, ono što smo mi zapravo uh, uh, htjeli je uh, također pokazati ljude koji nisu, uh, na, naravno da ima nekih priča tipa kad smo snimali Ipše, oni su, oni su cijeli život tamo, odnosno sad mlađi Ipša je cijeli život tamo. Međutim, bilo nam je dosta zanimljivo koliko ima ljudi, htjeli smo to pokazati, koji su recimo imali nekakvu djedovinu Um, negdje izvan velikog grada i koji su se onda vratili uh, na neki način iako su prije toga živjeli u velikim gradovima, pozavršavali fakultete, radili nekakve korporativne ili drugačije poslove i onda naprosto odlučili napraviti veliku promjenu, a imamo i primjere ljudi koji uopće nisu imali nikakvu poveznicu sa selom, um, nego su naprosto odlučili da kao recimo Leš Winkler iz prve epizode koji je sa svom suprugom razgovarao i rekao mi do 40. moramo napraviti neku veliku promjenu i, i, i odlučio da zapravo ne želi više živjeti u gradu, da ne želi se više baviti, biti broker, nego da želi raditi nešto sasvim novo. Dakle, do sad smo snimili... E, samo, pardon, pogledat ću u bilješku da slučajno nekog ne zaboravim. E, snimili smo dvije sezone, jedno je e, četiri epizode. U prvoj su Aleš Winkler e, koji se bavi kozarstvom e, i proizvodi kozi sir i druge proizvode od kozig mlijeka e, u Krnici u Istri. E, Gorana Vrabeca, e, izvolim ljuto, koji e, proizvodi ljute umake i cijeli, cijeli paletu ostalih e, proizvoda vezanih uz ljutinu. Uh, Sandru Babac uh, koja uh, tamo u ravnim kotarima blizu Zadra uh, uzgaja smokve i radi džem od smokava, ali i od maraške i od još uh, nekog voća. Deniz, I Denisa Bogojevića Marašića uh, sa, sa uh, Pelješca uh, koji ima vinariju Križ um, i koji pravi biodinamička vina. U drugoj sezoni smo otvorili sa <laughs> Uh, epizodom koja se zove Domagoj Vida, uh, u kojoj su, međutim, ljudi koji zaista rade na terenu taj posao, uh, Dragani Dimitrije Simonović i Luka Mandić, uh, koji se bave uzgojem crne svinje. Uh, vida je, im je investitor i partner. Um, Anitu Pintar koja u Gorskom Kotaru u Čabru uh, proizvodi pak najbolji škripavac uh, od kravljeg mlijeka, pritom krave drži njezina sestra uh, sa svojim sinom. E, tako da je to opet jedna e, spojena obiteljska priča. E, Brankicu Borović e, u Radučiću, to je zaleđe Šibenika e, koja od smilja i magrećeg mlijeka, pri čemu ima vlastito smilje i magarce e, pa ima i vlastito mlijeko, e, proizvodi Farm to Face kozmetiku. E, Zvonimira Kalića e, koji e, se e, bavi uzgojem konoplje u Slavoniji, e, Ivana Šuloga koji se bavi uvozom i uzgojem tropskog voća u Zagorju i obitelj Ipša koji su poznati uljari, maslinari, a sada i vinari iz mjesta Ipši u Istri. Ono što kad smo pripremali ove razgovore, Onda su me zapravo zamolile kolege da nekako ispričam koje je moje iskustvo na terenu. I, um, ono što vam ja mogu reći je da je na terenu vidljivo da uh, proizvođači uh, koji se bave tom vrstom poljoprivrede uh, nekako uh, nužno prije svega oplemene uh, tu zemlju na koju su došli. Uh, recimo slučaju Aleša Vinklera. Uh, kod njega je do kozarstva došlo tako što je on kupio stanciju jer je htio živjeti u Istri. Onda je shvatio da kad imaš stanciju u Istri imaš jako puno korova. Uh, onda je uzeo nekakve ljude koji su, uh, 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 angažirao nekakve ljude koji su uh, njemu čupali van taj korov. Taj korov je nakon tijena dana ponovno narasao. Onda su mu lokalni ljudi rekli ako se hoćeš reći korova moraš imati koze onda je on u zagorju ili međimurju više ne znam napamet kupio prve neke koze koje su jele taj korov a onda su te koze bile jako zdrave od tog korova pa su radile mlijeko pa je onda nešto morao s tim mlijekom nije ga imao dovoljno niti je imao neku mljekaru koji ga može prodati pa je kupio knjige o tome kako se rade sirevi da sam radi sireve i tako je došao do sirarstva. Zapravo je došao do sirarstva tako što je htio očistiti, urediti svoj životni prostor. A onda kad je postao sirar, onda je nužno išao urediti taj prostor gdje oni žive i to proizvode, zato što je higijena jako važna za taj posao i razlog zašto njegov sir nema, ima naravno miris po, po kozi mlijeku, ali nema one nekakve grozne sulfaste mirise je zato što ulaže njemu jedno od najvećih budžetnih stavki higijena. E, e, nužno je higijena koza higijena sirane a onda tu dođe i to da dolaze ljudi to kupovat pa onda treba urediti nekakav prostor u kojem e, te ljude primate i onda sve jedno vuče drugo i zapravo vi na neki način svi, svi ti ljudi imaju m, prilično e, na ovaj ili onaj način sređen svoj ambijent neposredni e, ta sređenost njihovog neposrednog ambijenta uključuje i sređenost nekakvih međuljudskih odnosa gdje unutar obitelji koja se bavi nečim bez obzira na to što naravno svi imaju obiteljske dinamike i poslovne dinamike i ljudi se e, i porječkaju i ne slažu oko nekih stvari i tako dalje ali generalno mora postojati nekakva urednost i e, higijena tih odnosa zato da bi svaki dan između ostalog se obavio sav posao i zato da bi se taj posao po mogućnosti radio u nekakvoj što boljoj atmosferi a onda to ujedno nosi i to i da sa svojim neposrednim okruženjem postoje neki uredni odnosi jel imate ljude koji će vam biti distributeri ili dobavljači ili ljude kućim restoranima će se uh, jesti vaši proizvodi ili ljude koji će promovirati uh, te proizvode u svojim trgovinama i tako dalje i tako dalje prema tome onda nužno ta njihova higijena prostora pa higijena odnosa uh, se širi na odnose i izvan uh, samog pogona uh, uh, i ta higijena se širi i izvan prostora u kojem oni nešto proizvode i to naprosto jako dobro utječe na zajednicu u kojoj oni žive. Onda se događa i to da se Zaposljavaju naravno nekakvi ljudi da se koriste neke kompatibilne usluge, da neki drugi ljudi koji rade sličan posao da se međusobno može savjetovati, razminjivati iskustva, ponekad razminjivati neke strojeve, možda razminjivati, možda zajedno koristiti neke usluge koje, koje je tako zapravo spretnije. Uh, koristiti i onda nekako sa time da uh, ti ljudi, i ti pojedinci te obitelji grade svoje, svoje dobre, održive poslove vezane uz uh, život na zemlji od zemlje, to sve skupa širi, širi jednu, jednu jako dobru priču i izvan njih. Uh, tu dolazimo onda i do turističke ponude. Uh, praktički svi ne mogu se sjetiti imali neka značajnija iznimka, ali praktički svi koji ljudi koji smo mi snimali i koje ćemo snimati na ovaj ili onaj način oplemenjuju i turističku ponudu svog podneblja. Neki baš vrlo direktno i aktivno kao opet spomenuti Vinkleri ili recimo Brankica Borović koja nudi i radionice izrade kozmetike I možete ići vidjeti magarce I tak dalje I tak dalje Ipše su napravili fenomenalan, Fenomenalnu kušaonu um, Novu, ja mislim da je lani Otvorena koja stvarno izgleda spektakularno um, Znam da i vidina ekipa ima ideje u tom smjeru. Nisam se sad čula iskreno da vam kažem s njima osim da se čestitamo Božića i ostalo neko vrijeme, tako da ovaj, ne znam uh, gdje su sa time, ali vjerujem da će dečki to uspiti. Uh, tako da uh, svi oni onda utječu na to da zapravo se uh, okolini u njihovoj okolini može, može dovesti neke goste i da ti gosti doživljavaju nekakvo vrlo autentično iskustvo. Ostalo mi je vrlo vrlo jasno u glavi kad smo pričali sa Sandrom sa Babac da kako su njima vrlo često znali doći neki američki turisti koji bi onda s njima išli brati te smokve i proveli tako dan i kojima je to bio apsolutno najbolji doživljaj u od svega što su vidjeli u Europi uopće. Naravno, bili mi super vidjeti nekakve crkve, trgove, ne znam, kupati se u moru, sve to sjajno, ali ovdje su sudjelovali fizički u nečem što, što je jako ih nadahnulo u jednom ambijentu koji ih nadahnuo, vi gledate tamo taj velebit, tam puši taj vjetar, to sve fenomenalno izgleda, te smokve su slatke komed, radiš nešto rukama, malo se uznoš na suncu, onda s tim nešto vidiš da možeš proizvesti, i i to je naprosto jedan, jedan jedno iskustvo koje, koje ljudi, ljudi očito vole i trebaju. Vjerujem da još, još i više sad nakon, nakon, što smo imali sve ove šokove sa ovim lockdownima i ostalo, gdje se ponovno putuje i gdje zapravo to nešto iskustveno postaje jako, jako važno. Um, zapravo također vezano za, za taj turizam on, oni od njih koji su formalni dio turističke ponude svojih mjesta koji se dakle nalaze u nekim brošurama katalozima i tako dalje su ta neka iskustva uh, sa posjetiteljima imali i prije nego što su osvijestili da će biti dio turističke ponude ili prije nego što su aktivno krenuli raditi nešto da bi to oblikovali Um, zato što bi ljudi naprosto na njih naišli i to im je nekako, to je isto zanimljivo um, da je e, kod većine njih stvari išla organski, nisu oni sebi naumili aha, ne znam ja ću imat koze ili imat ću smokve i onda ću, će ljudi dolaziti, turisti i onda će oni jest moj kozi sir i oni će jest moj džem od smokava i braće sa mnom smokve, nije, nije uopće to bila ideja, nego su oni radili ono što oni rade i onda su, je netko naišao i to ga je zanimalo i onda je nekako postalo evidentno da to treba formulirati um, u nekakvu ponudu i um, to je isto jedna, jedna onako dosta um, čini mi se zdrav dio te priče da, dakle ti ne, ne ne radiš nešto ne predstavljaš se na određeni način zato da bi došao do nekog cilja nego taj cilj zapravo dođe tebi kroz to što naprosto izvrsno radiš ono što je tvoj core biznis a njihov core biznis odnosno njihova njihova posvećenost ne ide u smjeru toga da budu dio turističke ponude nego u smjeru toga da proizvode hranu ili kozmetiku ili što već um, ono što sam također um, ponijela ja nekako sa tih snimanja i, i nosim i dalje je da um, je ova zemlja u kojoj mi živimo je zapravo mislim ja dosta putujem um, i, i ova zemlja zaista jeste posebna po tome da na jako malom teritoriju uh, nudi nevjerojatnu raznolikost um, i nevjerojatno nekakvo uh, bogatstvo uh, mogućnosti toga što se može raditi Um, i, ne, ne, I veliku kvalitetu uh, se može postići zapravo na, na u ovom našem podneblju, uz uh, sve vezano za prirodu. Mi imamo ogromnu biodinami, biodinamičku raznolikost, uh, naša biodinamička raznolikost nije, nije sasvim ni katalogizirana uh, još uvijek, um, ali se pretpostavlja da. <klično> relativno malo zaostajemo za italijom koja je pet puta veća koja je raznolikija zemlja u, u europi prema tome tu, tu bismo si možda i pomogli u samopouzdanju što se tog djela tiče kad bi se nešto više investiralo u to da biolozi stignu i mogu napraviti to istraživanje i analizirati točno čega to sve kod nas ima svih tih brojnih vrsta um, biljnih i životinskih i svih ostalih. Um, također, s obzirom na to da je ta zemlja tako lijepa i tako raznolika i toliko nudi, um, onda mi um, uvijek bude drago kad vidim da je netko sačuvao neki komad te zemlje u njenom autentičnom obliku i da zapravo ju, ju um, oplemenjuje na održiv način Uh, jer imati to i onda to pretvarati u betonjaru je baš onako kao, ne znam, mislim, ko, oni ljudi koji imaju lijep nos, ali ga onda na, namjerno operativno smanje ili ono se boje dve bore pa onda na kraju izgledaju ovako. Uh, naprosto je nepotrebno i, i šteta i gubitak, uh, gubitak nekakvog, nekakvog bogatstva koji si iskreno nismo sami zaradili, nego nam je dano i onda bi bilo lijepo da mu nešto vratimo. Um, također, um, ono što sam primijetila i da su reakcije na uh, ponudu koja je takva koja je autentična, koja je uh, smislena, koja nekako nije nastala zato da bude ponuda, nego je nastala zato što je ono što ona je, uh, pa se pretvorila u ponudu. Um, da u biti ti neki dobri turisti koji bi mi htjeli koji neće baš onak povraćati po rivi, nego, nego će doći nešto vidjeti sa interesom i potrošiti neke novce i uh, preporučiti nas dalje. Uh, takvi turisti dobro, dobro, reagiraju na to. Ne? I taj neki, taj neki butik turizam onda uh, puno bolje funkcionira. Ne kad nudite uh, plastične proizvode koji su uvezeni u kontejnerima iz nekih uh, udaljenih zamalja. Um, ono što se isto tako vidi na terenu je da svi ljudi koje mi snimamo su izrazito zadovoljni i uglavnom vrlo smireni ljudi bez obzira na to da li im je godina bila bolja ili lošija da li, su, da li im je bilanca jača ili slabija zato što se zapravo cjelodnevno i svakodnevno bave nečim u čemu pronalaze smisao zato što kad se malo više potrude oko neke biljke ili oko tih svojih koza ili oko nečeg trećeg s um, čime se bave um, priroda to vraća i pokazuje da je dobila brigu um, također pozitivne reakcije um, skoro sam rekla publike jer je u mom poslu to tako ali pozitivne reakcije nekakvih uh, korisnika klijenata kako god se to nazvalo uh, ih nagrađuju njihov posao je svakako timski, tako da i ta neko zdravlje funkcioniranja tima je nešto što, što pridonosi tom dobrom osjećanju i dobrom raspoloženju. I u biti, a imaju naravno i neki svoje individualno vrijeme koje se provodi u prirodi, dok rade to nešto čime se bave, koje je meditativno i koje ih zapravo čini, čini mislim, vrlo uzemljenima tako da ono što je velika privilegija za nas kao ekipu za mene i za sve ostale članove ekipe je što mi u biti snimamo vrlo zadovoljne i vrlo ugodne ljude koji nas inspiriraju ne samo to da se okrenemo prirodi da vidimo imamo li mi neku zemlju pa gradimo neke vinograde ko što je jedan kolega iz ekipe shvatio joj pa imam ja jedin vinograd on samo stoji i idem se ja time baviti E, nego nas e, zapravo inspiriraju i tim svojim, tim svojim osjećajem ispunjenosti i, i tom svom predanošću i time da, da se u biti može, može u ovom našem području e, živjeti zadovoljno. E, da to zadovoljstvo nije vezano na odsustvo problema, e, nego je vezano za prisustvo smisla. E, I još e, sam zapravo htjela pardon, prije nego što vas et, vam otvorim za pitanja. E, imala sam neku misao mi je pobjegla, ispričajte me, molim vas. E, dobro, sjetit ću se. E, u svakom slučaju u novoj sezoni e, mi ćemo imati teme e, iz uzgoja povrća, žitarica, agruma, svijeća, stočarstva, vinogradarstva, vinarstva. Opet idemo po cijeloj zemlji. Uh, vrlo, vrlo raznoliko, uh, obično me prije nego što idemo u novu sezonu pitaju pa dobro za koliko sezona tu ima priča, uh, ja vam garantiram da ima za jako puno sezona i da se stalno, uh, stalno se javljaju novi ljudi um, koji ulaze u taj posao i koji se time bave. Um, i uh, zapravo ono što smo <laughs> pričali fila s tome i ja, da bi nam bilo super ako bi se projekt održao dovoljno dugo da ne znam za neku petu ili šestu sezonu snimamo nekoga koje potaknut prvom sezonom krenu u nešto svoje i dospio do nekakvih rezultata i, i, i zadovoljen je ili zadovoljna sa time što radi um, tako da tih, tih priča zaista ima mislim da ih treba dijeliti Um, mislim da generalno trebaju ti neki pozitivni primjeri um, smisleni biti što prisutniji um, i um, mi smo vrlo zahvalni da, da je evo, televizija odlučila uh, treću godinu za redom, uh, to je ne treću godinu više godina ali treću sezonu za redom uh, nas pozvati u snimanje i, i da možemo zapravo predstaviti uh, ljudima još tih priča. Um, eto, ja sam uh, malo požurila uh, sa, činilo mi se da je dobro da ovako dam neki overview, uh, a da zapravo vam ostavim neko vrijeme da me pitate um, ako hoćete nešto konkretno. Još samo malo oko toga kako uh, smo s formalne strane odlučili to raditi. Uh, znači, odlučili smo da jedna epizoda bude jedna priča, uh, odmah na početku. Da htjeli smo imati autorsku muziku, da nekako svaka epizoda ima neki svoj karakter, a opet da cijeli karakter serije bude jedinstven i tu nam je uh, spasio stvar naš kompozitor Dubrovko Robić. Um, htjeli smo svakako da nekako naše pojedince naše protagoniste koji su inače uglavnom vrlo istramežljivi i povučeni u smislu da ne misle o sebi kao nekim nevjerojatno važnim ličnostima um, mi smo im baš zato htjeli dati tu neku poziciju heroja i, i snimati ih na taj način Um, ali da pritom e, kažemo i njihove dobre i loše strane i usporne i padove e, kao što sam vam rekla na početku brzo smo shvatili da je to obiteljska stvar i da zapravo treba uključiti članove obitelji naročito koji su i suradnici e, i prije, više manje su nam se zapravo mislim da se svi pristali snimati da nismo imali niko ko je odbio e, naravno nastojimo imati uvijek i neke najbliže suradnike Uh, s obzirom na to da to onda pokazuje malo širi kontekst uh, u biti tog funkcioniranja. Um, jasno je da hoćemo čim ima priča pokazati svih dijelova uh, hrvatske neke priče i da ne treba, uh, evo, s drago mi je da ja mislim da smo uh, liku bili preskočili u prve dvije sezone, namjerno, ali sad ćemo biti u lici. Um, Gorski kotar smo uh, se odužili smo mu se u drugoj sezoni. Um, u svakom slučaju da, da ne bude sve uh, samo ne znam, Slavonije, Dalmacija ili tako nešto, nego da stvarno uh, svi dijelovi budu uh, nekako zastupljeni. Um, eto. To, to je sukus onoga što vam ja mogu reći o dulumu zemlje u kratkim crtama da vas previše ne udavim i o svom iskustvu sa terena i toga kako mi se čini da takav pristup poslu cjeloviti i održivi utječe na okolinu, a sad će mi biti drago ako neko ima neko pitanje da ga postavi pa da vam odgovorim najbolje što mogu. Hvala. jedna epizoda pitanje je koliko ljudi radi na emisiji i koliko traje snimanje jedne epizode snimanje jedne epizode traje u prosjeku um, ovako zapravo ne u prosjeku nego traje sedam dana mi smo sedam dana na terenu um, radi na emisiji ovako na, na set vam ide um, snimatelj asistent snimatelja naravno redatelj uh, snimatelj zvuka organizator i vozač to je šest Um, imamo kasnije um, obično jedan montažer ili montažerka montiraju po dvije epizode. Tako da smo imali u prošloj sezoni troje montažera, odnosno tri montažerke. Kolor um, korekciju radi jedna osoba, postprodukcije zvuka su obično dvije do tri osobe. Um, I onda imamo cijeli niz još nekakvih uh, drugih članova ekipe koji rade ne znam, transkripte, titlove. Uh, koji rade trailere i tak dalje i tak dalje. Nije, nije to velika ekipa. Molim. Nina, čini mi se da nema pitanja. Ne znam da li uh, uh, želite da još nešto napravimo ili da uh, pustimo ljude da idu dalje u svoj utorak. Možemo, možemo slobodno pustiti ljude. Evo, uh, Tomislav je zamolio kontakt, Aha. Uh, pa ako možeš samo napisati. Ako će još biti kasnije pitanja za tavaru, možete mi slobodno poslati e-mailom pa ću ih ja proslijediti, to nije nikakav problem. Uh, hvala vam svima što ste odvojili vrijeme i što ste nam se pridružili. Uh, I ja se nadam da se vidimo ponovno 22.1. Uh, sa sljedećim predavanjem kada nam je ovdje u gostima uh, Marin Medak. Uh, je, hvala Tamara. Prejlere je poslati da, da imate, uh, pa onda ako neko nije gledao i zanima vas, možete, možete na HRTI potpuno legalno gledati. gledati. Uh, dolom zemlje Super i mediju smo dobili Hvala puno Tamara Hvala vam svima još jednom i ugodan ostatak večeri Hvala lijepo